Pozdrav za Face i za sve one koji su licem u lice sa ovom kućom. Ne mogu da prođem prošlu nedjelju, a da se ne sjetim teške uspomene na Sarajevo, koje je stradalo pod okupacijom čak i onih koji su živjeli sa njim i u njemu. Nažalost je tako. Ja sam tada bio gost na televiziji Sarajevskoj, Bosanskoj, u enciklopediji živih. I kad sam izašao iz studija, poslije sati nešto, pred studijem su bili jurišnici sa Pava. Naravno, znali smo se, a i po suštini profesije morali smo se znati, ali nijesmo uputili jedan drugome ni klimo glavu. Poslije 5 dana eksplodirala je agresija i Sarajevo je pucalo pod tom eksplozijom. Nevjerojatno kako su to uradili oni na koje smo do juče mislili da se možemo osloniti svom snagom. A sada su imali snage da razore dom koji ih je stvorio i okućio. I tačno znamo ko su oni, kako se zovu, kome pripadaju, kojoj vjeri, naciji i ubjeđenju. Ali to je tako na ovim prostorima, nažalost, kao neka repriza koju ne želimo da gledamo, ali ipak nam je neko nameće. Preko 60.000 stradalih, poginulih, ranjenih i više od 1000 djece. Sram da bude svakoga ako ima obraza, a teško je suditi o nečijem obrazu koji ga nema tada kad je u pitanju čovjek. Ne zato što je Sarajlija, nego zato što je čovjek i što je najčešće nevin. I zato uvijek me strah od tih zaborava. Jer tamo gdje se kratko pamti, dugo se zaboravlja. Jer uvijek oni koji su to uradili mogu da se zaborave pa da ponove. I zato smo nužni i dužni da se stalno toga podsjećamo i da emitujemo opomene i to da ih izražavamo vrlo iskreno, vrlo tačno i nemilosrdno. Neka živi Sarajevo, jer je preživjelo to što mnogi ne bi. Pozdrav!